Pozdrav svima! Danas samo kratki osvrt na RIP politiku. Izabrani su novi gradski pročelnici upravnih odjela. Uglavnom se radi o starim kadrovima, dok je jedino novo lice Iva Erceg koja je izabrana za pročelnicu upravnog odjela za odgoj i obrazovanje, kulturu, sport i mlade. Riječ je o dosadašnjoj ravnateljici osnovne škole Viktor Car Emin u Lovranu, a koja je odnedavno po vlastitom priznanju članica vladajućeg SDP-a, a koliko čujem ona je i osobni izbor zamjenice gradonačelnika Sandre Krpan. To sad pomalo i objašnjava zašto se uopće odgoj i školstvo spojilo s kulturom i sportom, to jest očito se radilo o objedinjavanju takozvanih društvenih djelatnosti za koje je uostalom zamjenica Krpan i zadužena, a kako bi tamo mogla doći osoba od njenog povjerenja. Vidjet ćemo hoće li ovaj izbor zbilja i opravdati to povjerenje, a on će neupitno izazvati kontroverziju javnosti zbog stranačke iskaznice nove pročelnice.